Prolaznici u Osječkoj i Zagrebačkoj ulici posljednjih dana mogli su se zapitati zašto je dječji vrtić Radost zatvoren zbog energetske obnove, a na pročelju zgrade ne vide se nikakvi radovi. U gradskoj upravi pojašnjavaju kako se radi o građevini iz 1928. godine i zaštićenoj kulturnoj baštini, te se ovom poslu pristupilo na jedinstven način. Vanjska ovojnica zgrade naime neće se mijenjati, već se termoizolacija postavlja na unutrašnje zidove. Riječ je dakle o panelima koji se postavljaju na zidove, zbog toga smo jednom dijelom izmjestili i cijevi radijatorskog grijanja, znači izoliraju se i stropovi prema negrijanom dijelu tavana, poboljšava se toplinska stanica, na radijatore se ugrađuju termostatski ventili, cijela zgrada dobiva sustav ventilacije i sustav daljinskog očitovanja za praćenje potrošnje energije. Vrijednost energetske obnove je gotovo 2 milijuna kuna, a sufinancirana je u 60%-tnom iznosu iz fondova Europske unije. Grad se prijavio i na javni poziv Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU, iz kojeg su osigurali još polovicu iznosa vlastitog financiranja. Tako će za ovaj projekt iz gradskog proračuna biti izdvojeno tek 370 tisuća kuna. Dok traju radovi, mališani iz Radosti izmješteni su nekoliko okolnih vrtića. Zbog upravo ovog načina i tehnologije izvođenja radova da se radovi odvijaju iznutra, ovo je jedina zgrada gdje smo upravo iz tih tehničkih razloga morali, radi prvenstveno sigurnosti djece i osoblja, izmjestiti djecu u druge centre. Vrlo slično kao i kod svih drugih radova ove vrste. Dakle, djeca su zbrinuta, a najvažnije je da njihova sigurnost nije ugrožena. Očekuje se kako će se zahvaljujući radovima na godišnjoj razini ostvariti 70 tisuća kuna ušteda, što znači da će se investicija sama isplatiti već za oko 5 do 6 godina. Uz to, kako se radi o jedinstvenom projektu zaštite kulturne baštine, prilika je to i za edukaciju studenata. Ovo je jedinstvena prilika da, ne znam, i zainteresirane studente i sve ostale koji rade na kulturnoj baštini upoznamo sa načinom realizacije ovakvih projekata, ali kažem, evo, jedan novi izazov i ja se sad usudim reći već polako iza nas. Rok za dovršetak radova prema projektu je do kraja iduće godine, no grad Osijek s izvođačem radova postigao je dogovor oko dinamike radova, pa bi oni mogli završiti već u ožujku.